Realna cijena meda pitanje je koje se stavlja pred pčelare, a posebno kada se uzme u obzir vrijeme u kojem živimo. Vrijeme sveopćeg poskupljenja. Cijena na oko koliko možete zaraditi za med, koliko vam kupac može platiti. Nije isto Dalmacija gdje dođu turisti, pa je 100 kuna teglica meda od 900 grama, govorimo, jel? Kod nas je 50 kuna prosječna cijena, tu Gradiška, Brod, ovaj kraj, 50 kuna cijena meda. Zašto? Ove godine je bila dobra godina pčelarska, znači bilo je meda i automatski neko podijeli nekome imao puno i tu je cijena oko 50 kuna. Mi voli da je puno više cijena meda, ali nemamo kupaca koji spremni dati više za med. A sa sličnim se slažu i u pčelarskoj udruzi Sibinj. Ističu cijenu formira tržište, no pčelari se prilagođavaju i trenutnoj društvenoj ekonomskoj situaciji. Mi možemo dizati cijenu koliko hoćemo, ali pitanje je da li ćemo to moći placirati na tržište i prodati, jer mirovine se nisu mijenjale, plaće su nam iste, nema smisla dizati cijenu u nebesa. Jel da? Evo, neka realna naša cijena je tako negdje, od 50 do 60 kuna. Koji ljudi mogu podnijeti, jel? Hrvatski med neupitne je kvalitete. Da bi ona bila i prepoznatljiva, potrebno je brendiranje, a jedan od pčelara upozorava na još jedan problem kada je pčelarstvo i med u pitanju. Sve se više pojavljuje raznih plagijata na tržištu, znate, i nama je sad teško tu, opstajemo teško. Ja sam počeo prvo sa medom prije 10 godina i onda sam vidio da ne mogu više s tom proizvodnjom zato što se puno pojavilo nekih plagijata, znate, iz Kine i sve skupa. Ljudi žele brzo zaraditi novac i malo su i građani postali skeptični na med. Tako da je moramo otvorati teglice, degustacija, znate, i sve to skupa. Realna bi cijena možda bila 10 eura po teglici. Cijena bi trebala pratiti troškove, slažu se svi. Kako općenito u poljoprivredi, inputi su i u pčelarskoj proizvodnji također porasli. S obzirom da nam je i ambalaža poskupila, poskupile su nam naljepnice, znači sve ono, u toj branši, znači smo dosta mi gubimo novaca, znate. Pčelari su, ne bi podigli toliko cijenu meda, u biti da u konačnici nama ne diktira tržište određene svoje cijene. Ovisi to u puno faktora, na kojem se tržištu nalazite, koja je ponuda, koja je potražnja, sposobnost i snalažljivost pčelara da upravo u tom nekakvom komercijalnom dijelu postigne najvišu cijenu za svoj med kojega je teško mukom proizveo. Iza pčelara je uspješna godina, meda ima, no slijedi zima, a koja uvijek nosi svoje izazove.